Prvi ovakav triatlon poluduge distance ili half Ironman distance okupio je natjecatelje koji su se mogli natjecati samostalno ili kroz štafetu. Pa svaka štafeta ima tri člana, jedan član u štafete pliva, drugi vozi biciklo, a treći trči. Među publikom koja je pozorno pratila triatlon našla se i dobro poznata župska triatlonka Made Žeravica, koja je u svojoj karijeri odradila cijelu Ironman utrku. Pratim triatlon, to su mi većinom kolege iz mog kluba i došla sam tu evo, čisto kao jedna podrška i vidim da im stvarno nije lako, danas je i bura i velika vrućina i tako očekivam ubrzo i prvo mjesto kolegu Gorana Puliga, nadam se da će do kraja izdržati do prvog mjesta. S ukupnim vremenom od 4 sata i 48 minuta u sve tri discipline, prvi je u kategoriji individualaca do konačnog cilja stigao Goran Pulig iz triatlon kluba Dubrovnik. Pa osjećaj je odličan, budući da ovoga nije na početku tako izgledalo, jer sam plivanje sam dosta zeznuo i prvi krug sam fulo putanju, otišao sam skroz na drugu stranu. Tako da sam imao veliki zaostatak na plivanju i morao sam dosta nadoknađivati na biciklu. Tako da sam na biciklu jako, baš sam išao ovoga snažno i bojao sam se hoću li izdržati taj tempo na kraju, ali evo na kraju ipak sam uspio. Drugo mjesto zauzeo je natjecatelj iz Crne Gore iz triatlon kluba Kotor s ukupnim vremenom od 4 sata i 55 minuta. Meni je možda... Ne znam, ujednačeno je. Meni je dobro, u suštini lijepo sam raspodijelio stazu i biciklo i trčanje. Ne mogu da kažem da mi je išta posebno teže palo. Sve mi je nekako ujednačeno. Čak i plivanje bilo savršeno, more je bilo fantastično i temperatura super i malo vjetra i malo tog, da kažem, ne baš idealni uslovi, tako da to je bio pravi triatlonski dan je to. To je dobar triatlonski dan. Prvi među štafetama i to u disciplini bicikliranja bio je Željko Cota s vremenom od 2 sata i 54 minute. Jako naporno, svakako zbog vjetra i također ovaj uspon iz Cavtata prema gore je iznimno zahtjevan. A u povratku isto, umjesto da nam vjetar pomogne, on je opet odmogao, tako da iznimno zanimljiva staza. Tako je prijavljenih individualaca bilo 15, a štafeta 6. Natjecatelji nisu bili samo s područja Dubrovnika, već iz Crne Gore i Srbije. Po dolasku na cilj natjecatelji su preuzeli svoju medalju za sudjelovanje. S obzirom na ljetne mjesece i ljepote juga Hrvatske, ne čudi što će ovakvih događaja ovog ljeta biti još.